to su razgovori koji su u završnoj fazi, ja imam ti tako reći, tako da se nadam da ćemo to uskoro moći predstaviti u javnosti. Međutim, dok se vode ti razgovori za imovinsko-pravno rješavanje problema, mi ne čekamo u gradu, nego paralelno, to jest ne gubimo vrijeme, nego paralelno radimo na studiji izvodljivosti koja mora pokazati koliko će privatnom investitoru biti potrebno popratiti sadržaja na toj lokaciji kako bi de facto besplatno za javni novac, za javni proračun financirao gradnju stadiona od nekih 30 do 35 tisuća mjesta. Znači, u tom smislu studija izvodljivosti, kažem, je u pripremi u tijeku. Nakon toga pripremamo isto tako javno arhitektonsko-urbanistički natječaj koji će vjerojatno ići u dvije faze, kako bi se vidjelo idejno rješenje na sami stadion, tako da mi sve radimo paralelno bez obzira što još uvijek traju ovo rješavanje imovinskog prava. Kako to stoji? Međutim, kao što sam i rekao, ono kako mi to vidimo jest vjerojatno natječaj za pravo građenja, za privatnog investitora, gdje će Dinamo neće biti investitor, nego će Dinamo biti samo korisnik.